Ne dajmo da nam se dica rađaju na autoputu. Zato Imota ide u Lisinski. Dragi domaći prijatelji, i ove godine vas pozivamo na humanitarnu večer Imota u Lisinskom. U utorak 7. prosinca u koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski. Više od 30 udruga i lokalne vlasti s područja Imotske krajine u suradnji s gradom Zagrebom udružilo se s ciljem podrške Imotskom rodilištu. Cjelokupni prihod manifestacije bit će doniran za opremanje i uređenje našeg rodilišta koje postoji već više od 80 godina. Zato dođite i dajte ruke ovom našem zajedničkom životnom projektu. Ako ste gospodarstvenik, pomozite pokroviteljstvom. Ako ste umjetnik, zanimljivim i kvalitetnim nastupom. Ako ste obrtnik, predstavljanjem svojih proizvoda u foajeu dvorane. Kupite ulaznicu ili uplatite donaciju na žiro račun 234001100189624 uz poziv na broj 071220110 i naznakom donacija za rodilište. Sve pojedinosti pogledajte na www.imotaulisinskome.com. Neka škripa kočnica ne bude prvo što će naša dica čuti u novom životu. Zato podržimo humanitarni projekt Imota u Lisinsku. Voziti se 100 kilometara i istodobno imati trudove baš i nije san budućih majki. Upravo je tako posljednjih mjeseci rodiljama iz Imotskog. Slično se događa i u Đakovu, Makarskoj, Sinju i Supetru. Ondje su naime zatvorena rodilišta. 2 imotske trudnice rodile su u kolima hitne pomoći, a jedna jučer u prostorijama za porođaj potpuno nepripremljene hitne pomoći. Damira Gregoret. Imoćanka Ljuba umjesto u rodilištu svoju je Franku jučer rodila u hitnoj pomoći. Ovo je stvarno očajno. Da žene rađaju takim uvjetima. Grozno. Trudove je dobila rano ujutro. Iz iskustva je znala da nema vremena za odlazak u Split. Jer ja nisam htjela ući u auto. Ne znam kako bi izdržala. To i u tresetbu auta i to sve to bi bilo stvarno, Bože sačuvaj. Janja prije 2 mjeseca nije imala izbora. Krenula je u Split kolima hitne pomoći, ali beba nije mogla čekati. I onda smo sili u kola, pošli smo, ja sam vidjela srcati da će dite izaći. U kolima je osim vozača s Janjom bila samo medicinska sestra. A moglo je svašta biti, ali hvala Bogu dobro, prošlo ništa drugo. Već samo žalim druge te koje će trčati rađiti. Takva će, čini se, biti i sudbina rodilja u Đakovu, Makarskoj, Sinju i Supetru, gdje su odlukom ministarstva posljednjih mjeseci zatvarana rodilišta jer nisu imala potrebne uvjete za obavljanje djelatnosti. Da se steknu tehnički uvjeti da žena može rađati u bilo kojem rodilištu, vi ste spomenuli Imotsko, jel? Tako i Imotski, kada se steknu uvjeti hitnog dovršenja poroda, tada će se otvoriti rodilište u Imotskom. Dok se to ne dogodi, neće biti otvaranja rodilišta. Kad će to biti, nitko ne zna. Ginekolog Cicko Rebić pomogao je Ljubi i Janji. Kaže, poslati rodilju na put od 100 km vrlo je rizično. Rodilište, bilo kakvo bilo, uvjeti su u rodilištu da možete u neku ruku više pomoći rodilji, više ste komodni, više ste u mogućnosti pomoći djetetu nego u kolima. A uvjeti u kolima su gotovo nikakvi. Sve čime su opremljeni za porod stane u ovaj kovčeg.
Gotovo pola godine prošlo je otkako je 4 izvanbolničkim rodilištima Ministarstvo zdravstva zbog neodgovarajućih uvjeta zabranilo rad. Imoćani od svojega ne odustaju pa su pokrenuli veliku humanitarnu akciju s ciljem prikupljanja novca za ponovno otvaranje. Maja Lešina, rođena 12. svibnja 2010. posljednja je upisana u matičnu knjigu rođenih i mnogi će reći zadnja prava Imoćanka. Rodilištu koje je radilo gotovo cijelo stoljeće, Ministarstvo zdravstva dalo je veliko ne zbog neodgovarajućih uvjeta i gomilanja dugova. Mi smo sad na čekanju. Sad ne znamo što će biti s nama. Sad smo do kraja godine na čekanju i to je to. U akciju za ponovno otvaranje rodilišta i prikupljanje novca uključili su se gospodarstvenici, sportaši, političari. Naravno da ta donacija neće biti dovoljna, ali želimo pomoću nje, to jednom skromnom donacijom, potaknuti ove odgovorne da nešto poduzmu, a u tome imamo u kraju krajeva i podršku svih jedinica vlasti s područja Imotske krajine, imamo podršku ministra Milinovića, tako da se nadamo da će ove naše aktivnosti u humanitarnom aspektu rezultirati konkretnim otvaranjem ponovo rodilišta u Imotskom. Ni struka još nije konačno odustala, pa je utemeljeno povjerenstvo za izradu idejnog rješenja, projekta s troškovnikom, javnog natječaja za izgradnju i opremanje operacijske dvorane. Ipak znatno veći problem bit će osigurati nužne kadrove. Treba biti najmanje 3 ginekologa u svakom rodilištu, najmanje 2 anesteziologa i primjeren broj i medicinskih sestara primarskog smjera, ostalog osoblja vjerojatno neće biti problem, ali i anestezioloških tehničara. Moram napomenuti da u Hrvatskoj je najveći deficit, a tako i ovdje u nas, najveći deficit je upravo ginekologa i anesteziologa. Osiguraju li se i novac i kadrovi, Imotsko bi rodilište trebalo dobiti neiskorišteni prostor zgrade Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Imota u Lisinskom, naziv je to humanitarne večeri Imotske krajine koja se večeras održala u Zagrebačkoj dvorani Lisinski. Prihod će biti doniran za uređenje i opremanje rodilišta u Imotskom koje je nakon gotovo 1 stoljeća rada zatvoreno. Imoćani iz cijele Hrvatske večeras su bili na jednom mjestu. Ja neću više roditi, ali moja nevista sad s 5. trudna i hoću da se rodi u Imotskomu. Ja sam imotska nevista i prekrasno su me dočekali, volim te ljude. Pa pametni, sposobni, kaže da se uvijek dočekaju na noge i da uvijek imaju malo želje za zagraditi još jedan kat gore. Znači, tako da će sljedeći... Čini mi izuzetno zadovoljstvo da i grad Zagreb
a ja sam speaker večeras za grada Zagreba, pokrovitelj Imote u Lisinskom. Kao što sam bio sretan sinoć i sa imotskim studentima u mojoj župi Majke Miloške, tako sam i večeras sretan i pozdravljam imotske Zagrebčane i zagrebačke Imoćane. I da verujete pljesku. Tako džuzela tamo na križanju za Donje Vinjem sam sreo prijatelje iz Prološca i Ričice. I oni kažu, vidjet ćemo se imati u Lisinskom. Ja sam rekao da je grad Zagreb pokrovitelj, a činit će mi veću još čast da budem krstnik u prvom djetetu u obnovljenom rodilištu u Imotskom. Hvala vam. I ja pokušam da je šalom zovem, ali ono drugačije ime ima, što u mozak ureza se svima. Ona ima osmijeh Mona Lise, što u očaj tjera. Ona ima dubinu crvenog jezera. Ona ima kosu našeg gorskog čička, a naš je narod zove. Hvala. Dobro večer, dragi Imoćanke i Imoćani. Ja vam čestitam na ovoj predivnoj večeri. Imam ja puno razloga biti ovdje, puno prijatelja iz Imotskog, a i kumova. Pozdravljam večeras ovdje posebno ovdje dragog kuma Nenu, njegove roditelji i sestre. Imoćani došli u Zagrebačku dvoranu Vatroslav Lisinski kako bi podržali humanitarnu akciju za uređenje i opremanje rodilišta u Imotskom, koje je nakon gotovo jednog stoljeća rada zatvoreno. Imoćani iz cijele Hrvatske sinoć su bili na jednom mjestu. A u Zagrebu kod se makne sam Imoćan. Onda drugi kaže, a u Njemačkoj koliko ih ima? Pa treći, u Švedskoj, u Australiji, u Južnoj Americi. Dio tih Imoćana, njih gotovo 2000, jučer su složno skupljali novac za rodilište u Imotskom. Udružili su snage kako bi pomogli. Novac koji ćemo mi prikupiti samo je kap u moru dovoljan za pokretanje toga, ali mi želimo sad stvoriti svijest kod naših ljudi da je rađanje novi život i da su djeca budućnost, da reforme se mogu na druge načine sigurno štediti puno novaca. Pjesmom i plesom glasno su rekli koliko je rodilište važno za Imotsku krajinu. Ja neću više roditi, ali moja nevista sad s 5. trudna i hoću da se rodi u Imotskom. To je bilo od Duvna do Ciste, do Herce, do Širokog Briga i sad da ga unište. Pa to je apsolutna sramota. Osim što su složni i dobročinitelji, Imoćani su nam otkrili i nešto više o sebi. Pa ukratko najbolji ljudi. Zafrknuti za zafrknut ih. Pa veseli
šarmantni. To je na razini onako kapanskih priča. To da mi imamo Mercedese, ne znam ni ja ovo ono, da smo nepošteni. Iako ni organizator još nema točne podatke, za sada se zna da je prikupljeno više od 200.000 kuna. Iako kap u moru, dovoljno da se pokaže koliko su Imoćani odlučni i snažni u želji da nešto naprave za svoj kraj.